kako te Allah Đelešanu pomaže i pomogne. Došao mi je nedavno prije mjesec dana ili dva mjeseca, poslije akšta namaza u džemat, jedan mladić, momak, student. U osnovi mi poslije akšama sjedimo kao džemat, družimo se, ako ne učimo Kur'an i tak pričamo. Dođe on meni i pokazuje mi vrat. Nešto mi je njega dobro, sjedom pored mene, kaže Arife, došlo mi je dole, ne mogu više. Šta je bilo? Ja mislio da je osuo se, onako, osip imao crvenlo i tako. Kaže on meni, danas sam, subhanallah, više nisam mogao izdržati. Uputio sam izutra dobu Allahu Jerešanu rekavši, gospodaru moj, ja znam da me ti ne želiš u ovakvom stanju, a doista, ja više ne mogu izdržati i hoću da idem tebi. Otišao sam u prodavnicu, uzeo konopac, otišao sam u šumu, privezao konopac na drvo, stavio omču oko vrata i pao sam. U datom momentu, subhanallah, Allah je šanu i čuo njegovu dovu. Kad je vidio sam pored sebe, ovdje napu se pojavila dva čovjeka, potpuno u bijeloj odjeći. Potpuno u bijeloj odjeći. Digli se me sa vješala, spustili me na zemlju i izgubili se. Allahu akbar. Ono što ashabi prenose u bitki na Bedru, bijeli ljudi, čafiri prenose to. Mi imamo non stop Allahu podršku i pomoć muslimani. Da nisu naša braća iz Podrinja imali podršku kad su bježali, kad su prelazili preko srpskih teritorija. To jest, oni su četnici stavili svoje oružje i vojsku. Da nas Allah nije pomogao, ne bi niko ostao živ. I Allah je šanu ovoga momka ispasio i sačuvao, zamislite, direktnom intervencijom od njega, subhanahu wa ta'ala. Drugi primjer jeste primjer od mog prijatelja. Njegov otac je bio veliki pijanica. Volio je, jeli, cugnuti. Jedne noći došao iza ponoći kući, pijan, i kada je ušao sam u kuću i kada je vidio sam nasred kuće, nasred sobe, neku prljavštinu. Otvorio sam prozor i kada jedne viću, gdje to izbaci, drugi nemoj slučajno dirati to. I kada ja sam uzao i odjedanput sam se izgubio. I priča njegov sin, njegova supruga. Čuli smo, kaže, kako vrata ponovo otvara i nikada nije izlazio poslije kad je došao u kući. I napušta kuću. Ošli smo za njim, ošli smo u štalu, na sprat štale, pojate. I kad smo ušli, kad je moj babo već bio na vješalima. Već je se objesio i kad je mi smo požurili, digli ga, skrili sa vješala i ostao je živ, alhamdulillah. Nakon toga, kad je odveli smo ga na onu ludicu, jednog dana sam otišao u posjetu. Sjeo sam pored njega i ono što sam znao, jedi, znao sam suru Jasin na pamet i počeo sam učiti poluglasno. Kada je Arife, ono je nevjerovatno. Svi bolesnici u sobi, jedni su počeli zavijati, drugi galamiti, treći padaju na seždu. I u tom trenutku otac me hvata za ruku i kaže, sine, stani sa učenjem Kur'ana. Nemo više učiti.